najveća privatnost da niko nikada do sada nije snimao unutra. Zato što on porodica odobrila i vi ste prvi medije i prvi novinari. Mjeseci nakon što je tragično prekinut zvijezdani životni put Toše Proeskog, njegova majka Domenika, otac Nikola i sestra Dori još uvijek nisu smogli snage prekoračiti prag stana u kojem je živio. 24 sata prva je novinarska ekipa kojoj su otvorena vrata Tošinog doma. Poslije nesreće niti Ljiljana nije ulazila u stan jer, kaže, sve u njemu još miriši na Tošu i nosi njegov pečat. Svaki komad namještaja ima svoju priču, a svaki ju detalj podsjeća na mjesta koja su zajedno posjetili. Svaki detalj je Toša birao, kupovao na svojim putovanjima, sitnice i takve stvari. To su te sveće koje je on baš obožavao i svih zemalja. Od kobnog 16. listopada prošle godine, vrijeme u Tošinom stanu, nekad prepunom pjesme i smijeha, doslovno je stalo. Sobe je ispunila mrtva i bolna tišina. Brojne novinske i televizijske ekipe željele su intervju s Tošom snimiti upravo ovdje, u njegovom stanu. No na to nikada nije pristao, jer Toše je jednostavno morao imati svoj kutak potpune privatnosti. Bila je ovo Tošina oaza mira, ovdje se odmarao, smijao se i tugovao, proživljavao radosti i patnje mladenačkih ljubavi. Dnevni boravak s kuhinjom prostire se u čitavom prizemlju dvoetažnog stana. U dnevnom boravku silno je želio imati fotelju u etno stilu, a nešto tako nije mogao pronaći, pa je običnu fotelju dao presvući u specijalnu tkaninu s etno uzorkom. To se je želio da ima jednu fotelju sa etno elementima u svom stanu, pa tražili su svugdje i nisu mogli naći, pa smo ovu fotelju donali iz Grčke, pa je navlaka pravena ovdje. Ovdje je on obično sedao kad je odmarao, uživo, slušao muziku, gledao televiziju. U stanu je još uvijek sve netaknuto, isto onako kako je Toše ostavio one noći kada je otišao na put bez povratka. Iza zida na koji se naslanja uzglavlje kreveta, prema Ljiljaninoj ideji koja se Toši jako svidjela, napravljena je mala garderoba. U njoj još vise Tošine košulje, jakna maskirnog uzorka, a na policama stoje složeni puloveri i majice. Kako bi održao svoju kondiciju, Toša bi svakog dana, skoro svakog dana trčao pa jezera, vozio bicikl i vežbalo je pomoću tegova. U posebnoj garderobi Tošina je odjeća i obuća za svaki dan i ona koju je nosio na koncertima. Tu je sve osim odjeće koju je kobnog dana ponio sa sobom na put i koja je nakon nesreće zajedno s ruksakom i gitarom vraćena njegovim roditeljima u Kruševo. Toše je ipak najviše uživao stvarajući glazbu u svom malom studiju, koji su mu napravili u potkrovlju stana. Toše je ipak u ovom stanu najviše vremena provodio u svom studiju ovdje gore, tako da je celu noć sedao za kompjuter, pa čak je nekad ovdje na ovom krevetu i spavao. Cijelo studio je rađeno nakon što je stan bio gotov. Toše je imao želju da ima ove male sijalice kao zvezdano nebo, jer da ga podsjećalo na atmosferu od koncerta ili od stvarnog zvezdanog neba. Uz zid su naslonjene kutije u kojima su gitare, koje je Ljiljana poklonila Toši. Ovo je bila njegova omiljena knjiga, Tajna Tana Šambala, i uvijek je pričao o tom knjigu. Tamo se vidi CD It The Benda, Rusovog benda.
U glazbenom studiju u potkrovlju svog stana Toša je skladao stotine kompozicija. Nakon tragedije, iz studija je odneseno samo studijsko računalo. Sve u stanu je još uvek netaknuto, osim studijskog računala koje je familija uzela kako bi provedla što sve ima. Ovo je vrat tu, to se zaključao zadnji put, 15.10. kad je krenuo na put za kojeg se, nažalost, nije nikada vratio. Yeah.